Orion se nalazi na nebu samo tijekom zime. On je zimska utjeha, zimsko sunce i upravo na ovaj dan, 21.3. kada to naravno preračunamo, on zalazi za horizont. Nema ga čitavoga proljeća, čitavoga ljeta, čitave jeseni. I zapravo na vučedolskoj keramici zauzima vrlo veliku ulogu. On je klepsidra, on je labris, on je adorant, on je pet točaka, ako hoćemo, na vučedolskom prostoru između ikoniteta na vučedolskoj terini i ruba terina. Danas smo ugostili jednog vrlo zanimljivog umjetnika, našeg kolegu prijatelja Marka Šošića, koji je rođen u Vinkovcima 1975. godine, gdje je završio i gimnaziju Antona Matija Veljkovića. Studirao je njemački i engleski jezik u Osijeku na Filozofskom fakultetu, a zatim diplomirao slikarstvo u Akademiji u Širokome Brijegu. 2001. godine u klasi profesora Igora Rončevića, u klasi profesora Igora Rončevića 2015. godine stiče titulu doktora umjetnosti. Doktorirao je upravo na onome što ćete vi možda danas vidjeti i doživjeti. To je jedna interpretacija sna. Zapravo slikanje sna u vremenu događanja. Ova izložba je postavljena samo danas kao ambijentalna instalacija i upravo nosi naziv Orion somnijator, odnosno Orion sanjač. To je izložba koja će biti doživljajna izložba. I evo, drago mi je da ste okupili u ovako velikom broju, da ste pokazali ovako veliki interes za jednu posve novu prezentaciju, ali očekujem da je ovo tek prva u nizu izložba koja će Muzej vučedolske kulture priređivati kao izložbe u kojima će predstavljati i umjetničke interpretacije ove važne i značajne civilizacije koja je na ovom prostoru prije 5000 godina zapravo obilježila ovo to vrijeme i koja se sa maloga područja na kojemu je nastala između Drave, Dunava i Save proširila na današnjih 13 europskih zemalja. Ja ću sada zamoliti Marka da nam kaže o čemu je riječ i kako je on doživio i interpretirao vučedolskog Oriona i jedan segment vučedolske kulture. Dobrovečer i dobrodošli u mrak. I dobrodošli u prostor unutarnjega svjetla. Uistinu sam, bez da koristim floskule, neobično počašćen, mogu reći dirnut, što imam ovakvu prigodu sudjelovati na jednom zajedničkom projektu koja mi se ponudila u vrlo kratko vremena, međutim sinergijski, sa jako dobrim sinkronicitetom u suradnji sa ravnateljicom i čitavom dragom ekipom ovoga mladoga muzeja. Uspjeli smo postaviti jednu ambijentalnu instalaciju o kojoj možda neki već nešto znaju, vi ćete je vidjeti sada prvi i zadnji puta, ona traje samo večeras. Tako da onaj ko nije došao, možemo biti žao. Šalim se. Ideja da se moj rad dođe u dodir sa ovim prostorom i sa idejom samoga Oriona, koji nije samo zvijezda na nebu, nego je i jedan vrlo snažan simbol, dogodila se u jednom vrlo kratkom periodu. I rezultat je zapravo i mojega rada i možda jedne potražnje samoga mladog muzeja da pokažemo kako muzej nije samo jedno odlagalište, odnosno jedan mrtvi arhiv starih, pronađenih, sačuvanih, klasificiranih stvari. Muzej mora biti prostor u kojem se i dalje živi, u kojem se uči, u kojem se igra, u kojem se istražuje, u kojem se druži. Samim time muzej počinje biti nešto više, kao što je i upravo večeras. Radio sam sa fosforescentnim pigmentom kojeg je moguće vidjeti isključivo u mraku, pa vas molim jednu praktičnu stvar.
kada budete vidjeli Orion, još uglavnom ne znate gdje se on nalazi, molim vas da barem prvih 10 do 15 minuta instalacije ne fotografirate, pogotovo ne bljeskalicama, jer se jako moramo paziti da sačuvamo ljepotu ovog mraka i ono malo svjetla koje je vidljivo, tog posebnog svjetla, molim vas da ono ostane sačuvano. Još jedanput od srca veliko hvala svima vama koji ste došli ovamo večeras da proslavimo početak nove učedolske godine, ali ne samo u onom poganskom smislu, naravno, nego u jednom osobnom. Proljeće je vrijeme kada je i Uskrs, proljeće je vrijeme kada se priroda, naša prva majka, ipak budi. Proljeće je vrijeme kada počinje nova godina i novi život. Želim vam samim time da izlaskom iz ovog mraka ostavite sve loše iza sebe, a krenete s novim svjetlom i novom vjerom i novom ljubavlju koju sam siguran da svi imate u sebi. Hvala još jedanput i vama i Mireli i dragom profesoru koji će još sad nešto reći. A nakon toga vas vodimo u još gori mrak.